Imali smo sada izvjestitelje odbora. Ja bih sada otvorio raspravu i prvi se u ime Kluba zastupnika HRID-a i nezavisnih zastupnika Šandora Juhasa javila uvažena zastupnica Irena Petrijevčanin Vuksanović. Izvolite. Poštovani predsjedniče, poštovani kolegice i kolege, poštovani izvjestitelji. Ovdje je zapravo bitno da velik dio hrvatskih građana uopće niti ne zna za postojanje Zakona o GMO u Hrvatskoj koji zapravo postoji od 2005. godine. Moram priznati da i sama nisam znala sve detalje kad sam se upoznavala s ovom problematikom. Od tada, dakle od 2005. do danas je bilo nekoliko izmjena tog zakona. Izmjene tog zakona su zapravo odreda usklađivanje s EU direktivama, što je zapravo i logično jer je Hrvatska članica Europske unije. Međutim, ono što je bitno da unatoč postojanju tog zakona u Hrvatskoj još uvijek nemamo odgovore na najvažnija pitanja o genetski modificiranim hrani ili usjevima, a pitanja je puno. Zašto nemamo odgovore? Kako kaže ona fraza, gdje je zakon nedorečen i gdje se ne navodi precizno, može se tumačiti na više načina. A zakon je ovaj iz 2005. uključujući sve ove dopune zapravo najjednostavnije rečeno nedorečen. A slobodno možemo reći i da je zakon razvodnjen. Dakle, nije potpuno jasan. Ne samo nama kao laicima, nego i pravnicima. Činjenica je, i to niko ne može osporiti, da je GMO prisutan na hrvatskom tržištu, ali ne samo na tržištu u obliku proizvoda, nego i na tlu u obliku usjeva. Puno je pitanja, kao što sam rekla. Prvo, kupci zapravo nisu dovoljno informirani. Drugo, oznake na proizvodima su potpuno različite i netransparentne. Čak su za mnoge zbunjujuće. Imate recimo proizvode gdje je korišten dio GMO sirovine u proizvodnji, ali nije označen. Taj proizvod i dalje navodi se kao da je GMO free. Pitanje je, po zakonu se kaže da je 0,9%, ako je u proizvodu 0,9% GMO-a, taj proizvod je i dalje GMO free. Dakle, pitanje je da li će se i dalje ostati na tom postotku od 0,9% ili će se možda nekom novom izmjenom zakona ići u još veći postotak. Ali imamo ljude koji ne žele ni tih 0,9%, dakle koji žele potpuno GMO free proizvod, a ne da im se napiše 0,9% pa da im se kaže to je GMO free, ali i dalje dakle ima 0,9%. Zašto se onda tim ljudima isto ne bi omogućila mogućnost izbora? Dakle, ako žele GMO proizvod s 0% GMO-a, a ne s 0,9, onda se i tim ljudima treba pružiti mogućnost izbora. Dakle, ono za što se zalažem, građanima treba jasno dati mogućnost da kupe proizvod na kojem potpuno jasno i nedvosmisleno stoji čega je u tom proizvodu i koliko, a ne nešto što je poopćeno i što je nejasno i što je više zbunjujuće nego transparentno. Da bi to bilo moguće, pa propisi moraju biti jasni i nedvosmisleni. Ako imamo jasnu regulaciju i zakonsku i podzakonsku, onda nema prostora za kamuflažu i prodaju nečega što ne znamo što je u stvari. Ali kao što jasno moraju biti označeni proizvodi i jasni propisi, morali bi biti označeni i usjevi. Mi trenutačno imamo situaciju u Slavoniji gdje je određeni postotak usjeva zapravo usjevi koji su GMO. Međutim, jesu li oni ispravno označeni? Jesu li oni označeni kao takvi? Nisam sigurna. Dakle, zalažem se i u tom smislu za transparentnost i za nedvosmislenost. I u tom pogledu, pa ako neki proizvođač želi koristiti žitarice, soju ili bilo koje drugo sjeme GMO, onda on mora jasno navesti da koristi tu sirovinu, kao što ta sirovina mora biti jasno označena na usjevu da je to GMO sirovina. Dakle, problem je i sa uvozom. Mi imamo zemlje u Europskoj uniji koje imaju različitu zakonsku regulativu. I što recimo kad Hrvatska uvozi od takve zemlje? Ta zemlja, recimo imamo primjer, nije dužna navesti, a ima dosta takvih zemalja, je li proizvod GMO ili nije i u kojoj je uopće mjeri. I može se dogoditi, dakle, korištenje takvih sirovina, to ovaj zakon omogućuje u proizvodnji, ali se onda na naš proizvod u Hrvatskoj stavi da je on GMO free, uzimajući u obzir onaj postotak od 0,9. Piše u zakonu da je nadležna inspekcija, ali ni taj dio nije dorečen.
Imamo primjer da je jedna država najveći proizvođač GMO hrane u Europi i zanimljivo da je uvoz iz te države u Hrvatsku porastao prošle godine za 17%. Pitanje je da li se posebno kontrolira uvoz hrane iz takvih zemalja? Mislim da ne, i ne da mislim nego sam sigurna jer tako i u tom smislu zakon nije dorečen, a to je također jako bitno pitanje. Još jedan primjer. Recimo uvozimo sjeme iz Bosne i Hercegovine gdje je po analizi iz 2013. i 2014. pronađeno 67% GMO-a, što je recimo jako začuđujući visok postotak. Svake godine se vrše analize prisutnosti GMO-a u hrani, pa tako i brojke rastu. Jasno je da se na granicama kontrolira uvoz i to je u redu, tako i treba biti. I kad se već pronađe nekakav GMO proizvod, zašto je onda samo usmeno upozorenje? Zašto javnost nije upoznata otvoreno i transparentno koji je to GMO proizvod i iz koje države? I što će se onda dalje poduzeti u tom smislu? To je također nedorečeno. Još jedan primjer. Nedavno je na stranicama Ministarstva zdravlja objavljen javni poziv za odabir pravnih osoba za procjenu rizika u svrhu namjernog puštanja GMO-a u okoliš. Evo, doslovce tako glasi naslov. I sad građani se pitaju što uopće to znači. To je toliko općenito, to je gotovo nekakva floskula, to jedan čovjek koji je završio fakultet i čak i više ne može shvatiti iz ovog naslova što to znači, a zapravo dodatnog objašnjenja nema ili se može tumačiti na razne načine. Ja sam naravno saznala odgovor, ali i taj odgovor nije baš jasan i nisam s njim zadovoljna. I da zaključim, moramo, ono što je ovdje najbitnije, zakon je takav kakav je, donesen je 2005. Imamo izmjene, imamo usklađivanja i to je sve u redu. Međutim, i dalje je nejasan, i dalje je dvosmislen i građani i dalje ne znaju što kupuju i ne znaju što jedu. I sad nadam se da će izmjene zakona sljedeće koje budu ići upravo u ovom smjeru, jer mi ne možemo sad u ovom smislu kad smo došli do kud smo došli zabraniti GMO. To ne vjerujem da bi jedna Vlada sada bila u stanju. Moje osobno mišljenje, ali građani su ovdje najbitniji. Dakle, ako je već GMO prisutan, onda samo otvorenost i transparentnost. Neka građani odluče, dakle, jasna oznaka na proizvodu i pitanje, ono što je bitno, da li će tih 0,9% i dalje se smatrati ako proizvod ima 0,9% da je on GMO free ili će, ne daj Bože, sljedeće izmjene zakona ići baš u ovom smjeru. Ja se nadam da neće i smatram da to nije put koji trebamo ići. Hvala. Hvala lijepa. Imamo više replika. Prva je ona uvažene zastupnice Gordane Rusak. Izvolite. Poštovane kolegice i kolege, poštovani predsjedniče Sabora. Činjenica koju je iznijela kolegica Irena Petrijevčanin-Vuksanović da u Slavoniji postoje polja zasađena kukuruzom koje je zapravo GMO, genetski modificirani organizam, bi svakako trebalo provjeriti, a ukoliko je ta činjenica točna, onda je to stanje izuzetno alarmantno. Zašto alarmantno? Iznijet ću u svojoj diskusiji, odnosno u svojem izlaganju kao sveučilišni profesor iz područja biologije, a dodat ću činjenicu da unošenje genetski modificiranih organizama u okoliš odobrava povjerenstvo, odnosno odbor koji za to postoji, a koji daje svoju preporuku vijeću nadležno za tu problematiku. Prema mojim saznanjima, taj odbor nije dao dopuštenje za unošenje genetski modificiranih organizama u okoliš u Republici Hrvatskoj. Ako je to ipak drugačije, velim, to se treba provjeriti i tada je stanje uistinu zabrinjavajuće. Hvala lijepo. Hvala. Odgovorit će uvažena zastupnica Irena Petrijevčanin-Vuksanović. Izvolite. Zahvaljujem na replici. U svojem izlaganju nisam iznijela niti jednu neprovjerenu činjenicu. Dakle, sve što sam rekla, uključujući i ovu informaciju o usjevima u Slavoniji, je informacija koja je provjerena. Zašto to nisu nadležna tijela upoznata s tim, zašto nisu nešto poduzela i tako dalje, u to ne bih ulazila. Hvala lijepo. Hvala. Sljedeća replika uvaženog zastupnika Davora Vlaovića. Izvolite. Hvala lijepo poštovani predsjedniče Hrvatskog sabora, kolegice i kolege. Pa evo, moja replika je slične naravi gospođi kolegici Ireni.
Obzirom da imamo ovdje službeni odgovor Vlade Republike Hrvatske na upit građana koji su također izrazili sumnju da u Hrvatskoj postoji usjevi sa GMO biljkama, službeni odgovor je da u Hrvatskoj nema uvoza GM poljoprivrednih reprodukcijskog materijala, da se ne može kupiti GM sjeme, ne može se sijati u pokusne svrhe i ne tolerira se nikakvo sijanje ili sađenje GM biljaka. Uz to su i sve slavonske županije donijele na svojim županijskim skupštinama odluku da žele biti GM free županije. Stoga ne vidim razloga, ako imamo saznanja da se na određenim njivama postoje ovakvi usjevi, da se to ne prijavi nadležnoj inspekciji, nadležnom Ministarstvu poljoprivrede i traži hitno uništenje istih, a one koji su to učinili sankcionira. Hvala lijepo. Hvala. Odgovorit će uvažena zastupnica Irena Petrijevčanin-Vuksanović. Neće. Hvala. Uvaženi zastupnik Franjo Lucić je sljedeća replika. Hvala lijepo gospodine predsjedniče. Pa poštovana kolegice Irena, slažem se sa vašom raspravom i upravo sam jutros na odboru govorio o tome da bez obzira što stajalište i Hrvatskog sabora i odbora i Vlade je protiv GMO proizvoda, mi nismo ni svjesni ili prešutno to jednostavno tako odobravamo da nam prije svega, neću reći direktno, dolazi takva hrana, takvi proizvodi, ali kroz hranu i kroz ono što uvozimo sigurno dolazi, jer naš uvoz danas nije kontroliran. Mi danas na hrvatskim granicama nemamo kontrole, kako one veterinarske, tako i svake one druge, i jednostavno kroz proizvode koji nam dolaze u Hrvatsku sigurno dobivamo kroz proizvodnju modificirane hrane koja je proizvedena u Europskoj uniji. Stoga sam i kao zastupnik i kao čovjek koji je u odboru u poljoprivredi i koji dolazi iz Slavonije i Baranje, a smatram da smo svi mi i Slavonci i Baranjci zato da ne dozvolimo upravo modificirane proizvode u Hrvatskoj, jer smo toliko bogata zemlja da možemo proizvesti toliko zdrave hrane za hrvatsko stanovništvo i za naše ljude, a mi danas s ovim, slobodno mogu reći, šlamperajom koji traje već godinama dozvoljavamo da nam se u Hrvatsku ulaze doista proizvodi u kojima je sadržaj GMO-a. Stoga se moramo doista pozabaviti, a zabrinut sam i sa izjavom gospođe pomoćnice koja je rekla da svega 4 puta godišnje kontroliramo na ulaznim proizvodima sadržaj GMO-a. Jel nema ministarstvo novaca? Pa to je doista za zabrinut se. Mi moramo sve učiniti da to bude drugačije, a ne kao danas. Hvala. Odgovorit će uvažena zastupnica Irena Petrijevčanin-Vuksanović. Izvolite. Pa ja se slažem s vama kolega, naročito ova riječ šlamperaj dobro opisuje situaciju. Kad kažemo tko je tu nadležan za što, mi imamo donekle navedeno, ali opet nije razrađeno do kraja. Tako da dokle god ima prostora da je sve dvosmisleno i nedorečeno, zapravo do tad će biti taj šlamperaj koji ste vi spomenuli. Mi kao jedna mala zemlja imamo takve potencijale i za ekološku poljoprivredu, imamo velike potencijale i sad kad smo došli do ovdje do kud smo došli, teško je sad sve ispočetka. Ali ono što se da popraviti sam već navela u svojem izlaganju i to bi trebalo ići u tom smjeru. Ja se nadam da će biti sluha u tom smjeru, da će biti razumijevanja, da će se slušati hrvatski građani, jer građane ne treba podcjenjivati, oni itekako znaju što je GMO hrana, ali ovo pitanje usjeva, dakle to je malo nešto što do sad nije dovoljno o tome raspravljano. Svi govorimo o GMO hrani i GMO proizvodima, a ne govorimo o GMO usjevima. Tako da mi je drago da je i ovo pitanje ušlo kao problematika i nadam se da će se po tom pitanju poduzeti određene mjere. Hvala. Hvala lijepa. Sljedeća replika je uvaženog zastupnika Ladislava Iličića. Izvolite. Hvala gospodine predsjedniče. Javio sam se za repliku iz istog razloga kao i kolege, pa ću se samo nastaviti na to. Dakle, ne samo da nijedna kultura nije dobila, GMO kultura nije dobila dozvolu za sjetvu u Republici Hrvatskoj, nego nijedna multinacionalna agrokompanija nije podnijela niti jedan zahtjev za bilo koju GMO kulturu. Tako da stvarno smatram, radi se, ako znate za bilo koju
dakle kulturu koja raste u Slavoniji, GMO kulturu, da je to stvar onda represivnih, dakle očito protuzakonitih radnji i represivnog aparata, dakle od inspekcije do policije koje to treba istražiti, a mislim da to ne bi trebalo biti problem bar u poljoprivredi gdje se preko gruntovnice jasno može vidjeti čije je polje, ko je to zasadio i da se dakle uđe u trag ko to krši zakon. Jer kao što je rekla gospođa Rusak, to je alarmantno ako se nešto tako posijelo, zato jer znamo koliko je opasnost GMO, u stvari osnovna negativnost GMO-a je upravo u njezinom štetnom djelovanju na bioraznolikost, znači na to koliko se to onda širi na druga polja, na insekte i tako dalje, koji onda mogu zaista štetno djelovati na našu ukupnu poljoprivredu. Hvala lijepo. Hvala. Odgovorit će uvažena zastupnica Petrijevčanin Vuksanović. Ja se slažem s vama. Koliko znam, Hrvatska je 8 izuzeća za područja podnijela, ne znam točno datum. Ono što je zabrinjavajuće ovdje, ja ću poduzeti ono što je u okviru mojih mogućnosti kao zastupnik u Hrvatskom saboru. Međutim, da ta inicijativa dođe od mene nije problem, ali ja vas onda pitam što rade nadležna tijela. Jedno je ovo što piše na papiru, a drugo je ono što je u praksi. Dakle, imamo teoriju i praksu kako to inače u Hrvatskoj biva. Što rade nadležna tijela, što radi ministarstvo, što radi Vlada i tako dalje. Kad se vi sad svi iščuđavate nad ovim što sam ja rekla. Ja inače ni po prirodi nisam osoba koja iznosi neprovjerene činjenice. Prema tome ja pozivam stvarno odgovorna tijela da rade svoj posao, a ono što je u mojoj moći kao zastupnika ja ću, budite uvjereni, poduzeti. Hvala lijepo. Hvala. Sljedeća replika je poštovanog zastupnika Branka Bačića. Zahvaljujem gospodine predsjedniče. Poštovana kolegice, moram reći da nisam iz vaše rasprave dovoljno dobro shvatio ono što ste željeli reći. Naime, kada govorimo o GMO proizvodima, onda s jedne strane govorimo o kultivaciji i uzgoju GMO proizvoda i usjeva i s druge strane govorimo o trgovini, odnosno puštanju u promet GMO proizvoda. Kažete da imate osoban stav po tome, a da Vlada nije u mogućnosti do kraja utvrditi zabranu stavljanja u promet ili trgovanjem GMO proizvodima. Naime, već godinama postoji inicijativa da se Republika Hrvatska proglasi GMO free zonom i ja mislim da u tom dijelu niti u Vladi, niti u Saboru ne bi trebalo biti različitih razmišljanja o tome da li Hrvatska može doista biti, kad je u pitanju kultivacija i uzgoj, GMO free zona. I da mislim da bi na tragu odluka koje su donijele pojedine županijske skupštine moglo se doista Hrvatsku definirati u sklopu Alpe-Adria regije. Druga je pak stvar, i tu se s vama slažem, dio koji se odnosi na trgovinu, odnosno puštanjem u promet GMO proizvoda, tu je već situacija malo kompliciranija i u tom dijelu nije Vladi jednostavno, odnosno nužno je po tome postignuti konsenzus, odnosno ono što je važno da se o pojedinim proizvodima potpuno jasno zna jesu li ili nisu GMO proizvodi, a ne da se ostavlja, kao što je malo prije kolega Lucić rekao, šlamperaj upravo u tom dijelu u kojemu se prometuje i trguje sa GMO proizvodima. Hvala. Hvala. Odgovorit će uvažena zastupnica Petrijevčanin Vuksanović. Izvolite. Hvala na replici. Što znači GMO free država? Imate jednu Belgiju gdje je dio Belgije, jedna regija, je potpuno slobodna za sve GMO, druga regija je GMO free. Ko kaže da sutra nova izmjena zakona ili ova nedorečenost neće to napraviti u Hrvatskoj? Pa ćemo imati, sad ću kolokvijalno reći, jedan dio Hrvatske će biti GMO free, drugi dio neće. Šta znači ovih 8 izuzeća za zemlju? To znači da će se nešto tamo zasijati što mi zapravo ne znamo što. Ja imam svoj osobni stav, ali meni su bitniji hrvatski građani. Dakle, građanima treba jasno dati mogućnost. Onaj ko želi jesti GMO žitarice, taj će kupiti, ako mu piše da su to onaj ko neće, taj neće. Prema tome, ponavljam, nije dorečeno i ima puno prostora za dorade, ali dorade u tom smislu koji sam već 2 puta rekla. Hvala. I zadnja replika je uvaženog zastupnika Ivana Lovrinovića. Izvolite. Poštovana zastupnice Petrijevčanin Vuksanović, zapazio sam u vašem izlaganju 2 stvari. Jedna je da tvrdite da se na nekim površinama u Slavoniji uzgaja znači GMO proizvodi
I drugo, da se ne može zabraniti korištenje GMO proizvoda u Hrvatskoj. Dakle, prvo je pitanje čija je odgovornost to da se sije i uzgaja nešto što je zabranjeno, znači ne smije se uzgajati, jer mi nismo ovdje došli da građani nas gledaju kako razgovaramo, nego da rješavamo probleme. Što je po vašem mišljenju, čija je to znači adresa, tko bi to morao riješiti? I mislite li da treba onemogućiti i proizvodnju i trgovinu GMO proizvodima ili samo proizvodnju, a trgovinu dopustiti uvozu? Recimo da ne proizvodimo GMO proizvode, ali da ih možemo uvoziti. Evo. Hvala. Odgovorit će uvažena zastupnica Petrijevčanin Vuksanović. Dakle, zalažem se za transparentno i jasno označavanje na proizvodima, bilo uvoznim, bilo domaćim. To je pitanje o trgovini. Pitanje o usjevima je isto još uvijek nedorečeno. Vi kažete, ja tvrdim da se dakle sije, ali da li se sije tako da to Vlada zna, to je već pitanje. Prema tome, mi ne možemo sada se vratiti 5 koraka unatrag kad imamo nekakav zakon. Ako će se zakon potpuno stuboko mijenjati, onda mi možemo reći sad mi nećemo ništa. Ali mi smo članica Europske unije, nama su nekakve direktive obvezujuće i mi se tih direktiva, mi smo zapravo izmjenama ovog zakona išli da se pridržavamo tih direktiva. Sad, do koje mjere ćemo mi se boriti za svoj suverenitet u Europskoj uniji, pa ćemo reći mi ćemo biti suvereni u tom smislu, mi ćemo biti potpuno GMO free, mi ćemo stati na 0,9% i nećemo ići dalje. To je stvar lobiranja, to je stvar Vlade, to je stvar izvršne vlasti i to je stav i ministra vanjskih poslova u Europskoj uniji. Dakle, to su sve stvari koje se dogovaraju. Hrvatska je članica Europske unije i Hrvatska ima pravo tražiti određene stvari, bilo za ribarstvo, bilo za GMO, bilo za svaku bitnu stavku. Do koje će se to mjere ići, ja vam na to pitanje nemam odgovor. Ja znam kako bi trebalo, ali kažem do neke mjere smo došli, kad smo već došli do te mjere idemo onda uskladiti, idemo popraviti ono što se da popraviti, idemo urediti ono što se da urediti. Ako nema volje, nema ni načina. Hvala lijepa. Sljedeći